Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo vam pokazati kako na pravilan način primijeniti šećernu pastu za depilaciju. U videu će biti prikazana depilacija potkoljenice, ali princip je isti i može se primijeniti na bilo koji dio tijela. Inače, šećernu pastu možete nabaviti u drogerijama kao i u specijaliziranim dućanima. Također na YouTube-u možete naći razne filmiće kako je sami napraviti. Pa krenimo! Prvo moramo pripremiti kožu za depilaciju. Započinjemo sa suhim četkanjem, najbolje četkom sa prirodnim vlaknima. Koža mora biti suha te četkamo suprotno od rasla dlačice. Četkanje će poboljšati strukturu kože, nadići dlačice, potaknuti limfu i pripremiti pore za depilaciju. Potom nanesite losion kako bi očistili i dezinficirali kožu. Losion nanesite suprotno od rasle dlačice. Važno je ukloniti eventualno tragove masnoće i prljaštine kako bi se pasta uspješno zalijepila za dlačice. Za kraj pripreme nanosimo puder koji će skroz osušiti kožu i dlačice. Po potrebi nanosite puder i u toku depilacije ako vam se koža znoji ili postane masna. Uzmemo pastu iz kutije. I sa prstima zagrijemo pastu na radnu temperaturu. Započinjemo nanoseći pastu suprotno od rasta dlačice. Izuzetno je bitno da se obrati pozornost na smjer rasta dlačica jer ne rastu sve dlačice u istom smjeru. Ako se pasta krivo nanosi, može doći do urastanja dlačice. Pastu nanosimo tako da povlačimo 2 do 3 puta dok se ne prilijepi za dlačice. Potom jakim trzem potežemo u smjeru rasta dlačice. Tapkanjem pokupimo ostatke paste. Nikako na ovaj način ne potežete pastu, tako ćete odmah stvoriti podljev. Već jaki trzaj prema rastu dlačice. Prilikom nanošenja paste pazimo da je koža zategnuta. Ako treba, kožu zatežemo i sa drugom rukom. U slučaju da koža nije dovoljno zategnuta, sama depilacija će biti bolnija te je veća mogućnost bolje.
i na kraju pokupimo ostatke paste. Kada smo završili sa depilacijom, nanesemo njegovujuće ulje za kožu koje će pomoći i protiv urastanja dlačice.